li ste upoznati, ali svaku godinu udruga izdaje jedan zbornik, to je zbirna knjiga od 7 pjesnika, po jedno 13 pjesama od svakog pjesnika. Prošlogodišnji zbornik po utrtim putovima predstaviti će nam gospodin Vladimir Bubrin. Recenzent profesor dr. Vladimir Bubrin iz Toronta, slavist je kroatist, prevoditelj hrvatske književnosti, rodom iz Slavonije iz okolice Đakova. Vladimir Bubrin se kao 11-godišnji dječak 1961. godine doselio u Toronto, gdje i danas živi. Doktorirao je na odjelu za slavenske književnosti na sveučilištu u Torontu. Aktivno se bavi pisanjem povijesti o izvandomovinskim Hrvatima u Kanadi. U zadnjih 10 godina svoju književnu djelatnost je proširio na prevođenje dijela hrvatske književnosti, posebno poezije, na engleski jezik. Njegovom zaslugom Hrvati su dobili Suzano, poznato djelo Marka Marulića, prevedeno na engleski jezik. Time je započelo njegovo aktivno djelovanje na promicanju hrvatske kulturne baštine kroz pisanu književnu riječ. Ovo je već 5. sudjelovanje doktora Bubrina na pjesničkim susretima hrvatske izvandomovinske lirike, gdje nesebično pripomaže u njihovom nastavljanju očuvanja hrvatske riječi, na čemu smo mu veoma zahvalni. Profesor dr. Bubrin.